Žele zapravo izbore odugovlačiti do veljače iduće godine. To je njihov cilj i zato im vi smetate. Od radnika su napravili robove, od nezaposlenih učinili očajnike, umirovljenike pretvorili u sirotinju, a cijelu i naciju odveli u dužničko ropstvo. I zbog toga vas molim da svi koji ste donijeli svijeće sa sobom večeras, a koji niste, da to učinite drugi put. Zapalimo svijeće i pokažemo im put s Markovog trga prema njihovim odajama na trgu žrtava fašizma gdje imaju svoje dvore. A sve one koji još uvijek se ne usude doći, a one koji ne mogu doći, a željeli bi, pozivam da svaku večer u 7:30 u prozoru upale svijeću kao poziv vladi da ode, kao poziv razumu da građani na referendumu ostvare svoj cilj, jer vama prigovaraju da nemate cilj. Ja znam vaš cilj. Želite samo jednu stvar, poštenu, sposobnu i narodu odanu vlast, a do nje možete doći samo na izborima.